Pozdrav, ovo je moj unboxing Konig Electronicsovog 2,5 inčnog SATA hard disk kućišta za prijenosni disk sa USB 2.0 konektorom. Kao što vidite kutiju, stražnja strana kutije. Na kutiji je navedeno jamstvo od 2 godine, međutim hrvatski dobavljač daje 12 mjeseci jamstva. Otvaramo kutiju. U kutiji imamo dakle to kućište koje je izrađeno od aluminija. Vadimo kućište iz folije. Znači samo kućište je tako. USB konektor. Lampica signalizacijska. Evo kako izgleda kućište. Hladno je na dodir, ugodno. Elektronika, SATA konektor i samo kućište. PCB crvene boje. Idemo dalje. U kutiji se još dobije i USB kabel. Klasičan USB na 2 USB-a Y kabel. Zbog napajanja, znači na 10 V treba. Inače se uz već mnoga kućišta dolaze sa mini ili mikro USB konektorom, dok je ovo kao što vidite full USB koji je trajniji i lako dobavljiv. Dolazi jedan mali križ šarafciger. Jako lijep dodatak, koristan za sastavljanje diska i kućišta. Dolaze dva mala šarafića, to je za zatvaranje kućišta. Dolaze upute na više jezika. Te dolazi jedna lijepa, pa nije kožna, ali nekakav Sky, umjetna koža, torbica, znači za taj disk, za prijenosni disk. Točan model ovog kućišta je CMP MOB Store 13. Kućište trenutna cijena ovog kućišta je oko 70 kuna. To bi bilo to. Više recenzija, unboxinga i sličnih videa stiže uskoro.